Prvo u lancima, onda neustrašiva među pčelama. Ksena Ratnica, naše redakcije. Dobro da si mi rekla, ja sam mislio da se sprema odletjeti u svemir. Martina, dobro nam došla još jednom. Evo vidiš. Evo, ovaj puta vas pozdravljam iz pčelinjaka ovdje u Zagrebu. Mogla bi čisto odmah zapjevati Ja se pčele bojim, jer vjerujte mi, nije baš meni ugodno sa pčelama, za razliku od gospode s kojima ću razgovarati za koju sekundu. Oni su ipak profesionalci, oni su prijatelji sa pčelama već dugi niz godina. Svi znamo benefite meda, znamo da je to jedina hrana na svijetu koja se ne kvari, nego samo se iskristalizira. No što će biti ove godine sa medom? Hoćemo li u stvari imati dovoljno meda koji bi se mogao uopće iskristalizirati? Reći će nam i Tvrtko Matijević, vlasnik ovog pčelinjaka. Dobro jutro vam želim. Kakva je situacija? Pa situacija je užasna, zato jer kad god su biljke medile, kiša je padala, tako da ove godine meda čisto sumnjam da će igdje biti, zato će cijena dosta visoka biti. I evo, možete vidjeti po vremenskim neprilikama, jednostavno kiše konstantno padaju, ispiru nektar sa odnosno cvjetova, biljaka i pčele nemaju šta unositi u košnicu. Košnice su trenutno prazne i to je to. Gospodin Damir Rogulja iz udruge pčelara reći će nam kako u stvari, jeste li vi to znali da će tako biti ili sve ovisi o vremenskim prilikama? Pa bilo je jasnih indicija već početkom godine, proljeće je krenulo krajem prošle godine. I onda su se izmjenjivali dani toplog i relativno toplog i hladnog i vlažnog vremena. I to je šokiralo zapravo pčelinje zajednice. Na mnogim pčelinjacima smo primijetili da je zajednica napuštala leglo i onda kada je došlo toplo vrijeme, onda je ona imala strašno puno posla i oko čišćenja toga legla. I osim svega su zimske pčele puno kraće živjele, a uvjeti u prirodi nisu bili takovi koji bi omogućili pčeli da nadopuni manjke tih zimskih pčela koji su zbog pretjeranog korištenja, pretjeranog posla zapravo ranije otišle. Jedan dobar dio je pčela došlo slabije u takozvanu glavnu pašu, a i ta glavna paša je, kao što je rekao Tvrtko, potpuno izostala. Bagrem uopće nije medio. Na vrlo malo lokacija, mikrolokacija se je nešto našlo, ali to je za ukupnu potražnju na hrvatskom tržištu potpuno nedovoljno. I ne samo to, pčele nisu imale hrane. Bile su, što se ono kaže, suhe zajednice, suha društva i nezapamćeno rano i se moralo prihranjivati. Koliko su stvari pčele bitne za prirodnu ravnotežu? Pa najmanje je korist od meda koje recimo mi pčelari imamo. Najveća korist je pčele njena funkcija u prirodi. Dakle, oprašivanje samoniklog bilja, a za nas vrlo značajno oprašivanje industrijskog bilja, repice, suncokreta i tako dalje i naravno voćnih i povrtnih kultura. Pitat ćemo i gospodina Vladimira Bileka, predsjednika Hrvatskog pčelarskog saveza, kako u stvari onda pomoći pčelarima, što savjetovati, što učiniti? Evo, kao što su moji kolege rekli, jedna nezapamćena godina, krenuši sa leglom koje je ove godine počelo, znači možemo reći prije nove godine, znači u 12. mjesecu, odnosno uopće nije prestalo. S te strane ne samo da su pčelari imali dodatne investicije, uopće prehranjivanje i priprema pčela za sezonu. Nakon toga ovi kišni periodi, bespašni periodi gdje su pčelari morali opet prihranjivati svoje pčele, ali evo ono što bi mogli preporučiti direktno pčelarima i kako na koji način očuvati pčele, to je nekoliko stvari. Ljudi koji su na stacionarima i više ne planiraju i ne očekuju dodatne paše, obavezno sad moraju početi sa prihranom svojih pčela kako bi matice zalegle zimsku pčelu, počele zalijegati zimsku pčelu. Normalno tu su i pčelinje bolesti koje su stalno blizu. Put preko nacionalnog pčelarskog programa, evo upravo je u ovim trenucima se na cijeloj području Republike Hrvatske i gdje je pomogla i sama država i dio i Europska unija, ide podjela lijekova svim pčelarima koji su u evidenciji, znači otprilike 7,5 tisuća pčelara, 660 tisuća košnica koje će znači u idućih 10-ak dana primijeniti sredstvo za tretman protiv varoje. I normalno tu su i ostale bolesti kao što je nozemac serana na koju se mora paziti i koristiti
koristiti sredstva koja su dozvoljena, jer ono što moramo reći da smo izrazito ponosni što Hrvatska ima ovako čisti okoliš, ali i pčelari što naše pčelinje zajednice mogu proizvesti ovako kvalitetan pčelinji proizvod koji ne samo da je poznat u Hrvatskoj, nego je vrlo tražen i dobro cijenjen i unutar cijele Europske unije. Nažalost, ove godine, evo, kao što smo rekli, svega smo negdje na 15% proizvodnje, odnosno većina meda i što su pčele nešto donijele mora se ostaviti u pčelinjim zajednicama da bi one mogle uopće preživjeti, dočekati zimu, prezimiti, ali i ono malo što se izvuklo, znači bit će sa lanjskim zalihama negdje dovoljno za naše vlastite potrebe u Republici Hrvatskoj. Nažalost, onaj ekonomski dio koji imamo preko izvoza pčelinjih proizvoda gdje je u medu to oko 1500 tona godišnje, ove godine ne možemo očekivati. Hvala vam puno, gospodine Bilek, no to nije sve o medu i o pčelama što ćemo u sljedećih nekoliko minuta čuti u našoj emisiji. Idemo prvo do Karmele i Robija, oni znaju što dalje slijedi. Hvala Martina, za sada znamo što slijedi. U sve ove probleme o kojima smo slušali slavonskim pčelarima još je stvari dodatno pogoršala i poplava koja je odnijela procjene oko 2000 košnica. Zato mi odmah odlazimo do Županje, tamo nas čeka naš Željko Kovačević, također sa svojim sugovornikom, pa ćemo onda vidjeti mogu li se nekako Županja i Zagreb i pčelari iz tih krajeva povezati, ne samo ovako putem televizije. Željko? Cijela Hrvatska će pomoći, evo čućete to od gospodina Nikole Agilića, predsjednika udruge pčelara Cvelferije. Dobar dan, dobrodošlica u Dobro jutro Hrvatska. Dobar dan i evo pozdravljam sve gledatelje Hrvatske radiotelevizije, emisije Dobro jutro Hrvatska i evo pozdravio bi i moje kolege pčelare, oni su ovako iznijeli cijelu problematiku na području Hrvatske vezano za pčelarstvo, ali evo još bi se ja nadovezao sa ovom našom tragedijom koja nas je desila ovdje na Krajnjem istoku. Ja bi ipak evo malo kao nekakav lokal patriota rekao, ja bi se pomakao od Županje dole do Cvelferije za one koji ne znaju gdje je to vam je ovaj dio koji je poplavio. Tu je se desila, evo pored ovih nedaća koje nas prate u ovoj godini, desila se još jedna evo nesreća, ta poplava koja je uništila kompletan pčelinji fond na tome području. Prva procjena je bila da je totalno stradalo 2000 košnica, međutim, evo, uspjeli smo obići teren, pregledati, sanirati, tako da je se došlo do nekakve manje brojke od 1000, a ona 1000 je na izdisaju, tako da se ona može otpisati, ali evo 1000 košnica je totalno uništeno, nestala je jednostavno pčelinja populacija u tome prostoru. Ali bit će dobro, cijela Hrvatska pomaže, evo i predsjednik je spomenuo zapravo da taj broj košnica možda ga treba umanjiti za 1000, ali bit će pomoći već danas u 10 sati jedan dogovor slavonskih pčelara, a onda će se to na razinu Hrvatske premjestiti. Tako je, upravo evo imamo sada na razini znači Županijskog saveza imamo sastanak koji je proširen sa gospodom iz županije, sa gospodinom Andrijom Matić, pročelnikom za poljoprivredu, također će biti gospoda iz Osijeka. Evo tražimo nekakvo rješenje što kaže da se dignemo iz pepela. Da pokušamo sada nakon ove tragedije i katastrofe ponovo vratiti tu pčelu u taj prostor, jer jednostavno bez pčele taj prostor nema. Bez pčele neće biti ni ovoga, jel? Upravo ovo, da. Jer jednostavno, evo, sad da ne idemo u tu našu pčelarsku priču, pčela je jedini oprašivač maltene u prirodi. Sve ostalo je tako zanemarivo, tako da bez pčele evo nema jednostavno opstanka i ide se evo u tome pravcu, kažem, pokušavamo nešto odraditi. Javili su se pčelari iz cijele Hrvatske, dogovor je bio da se zaprimaju nekakve prijave donacija do 30.6. to je odradio Pčelarski savez Hrvatske. Evo sad kreće realizacija toga dijela, međutim to nije dovoljno jer jednostavno ljudima je stradala i oprema. Izgubili smo svu kompletnu opremu, mi smo ovdje na kraju svijeta, što bi rekli, pčelarstvo je preživjelo rat. Da, nije jeftino zapravo proizvoditi med, nije jeftino opremiti, nije jeftino zaštiti pčelu, ali dobra je vijest evo koju prenosimo zapravo da će cijela Hrvatska pomoći, da se pčelari javljaju, organizirat ćete se i vi sami i mislim da će biti pčela, šljiva i svega ostalog. Sad slijedi suncokret,
kestenje. Međutim, mi u tome prostoru nemamo ni suncokretove paše. Također ovaj dio koji je totalno uništen, znači onaj južni dio uz rijeku Savu, međutim ovamo dalje prema Spačvanskom bazenu, Vrbanja, Drenovci, Soljani, oni su isto tako djelomično poplaviti, oni nisu plivali, ne znam, nisu nam kuće plivale, ali su njive bile poplavite i tu je to je opet dio za agronome, za poljoprivredu da kažu svoje mišljenje, međutim tu je usjevi su uništeni, tako da ni mi pčelari nemamo koristi. Ja vjerujem da će biti bolje, da ćemo se naći u situaciji kad budemo pretakali meda i prste ližemo. Vidimo se. Pozvat ćemo Martinu još jednom, Željko, da čujemo imaju li zagrebački pčelari kakav odgovor ili možda pomoć pčelarima Cvelferije. Naravno da gospodin Bilek već se htio nekoliko puta nadovezati tijekom javljanja iz Županje. Tako je, evo prije svega s gospodinom Agelićem i s ostalim pčelarima unutar Slavonije i pogođenih područja smo od prvog dana u kontaktima. Odmah čim se desila katastrofa probijanja benta, nasipa, znači rijeke Save i potopljanje pčelinjaka, pokrenuli smo akciju da se pčelari iz cijele Hrvatske, znači u Hrvatskom pčelarskom savezu je 146 udruga iz cijele Republike Hrvatske. Pčelari su pokazali svoju na neki način senzibilnost i počeli su se javljati. Vjerojatno ćemo produžiti još mogućnost i samog javljanja. Dio pčelara će pomoći znači u donacijama pčelnih zajednica, dio će pomoći možda i nešto u financijskim sredstvima. Ono što je gospodin Agelić rekao, znači okvirno nešto više od 1000 pčelnih zajednica koje je direktno stradalo u poplavi. Ako to prebacimo u neke novčane vrijednosti, znači oko 1.200.000 kuna direktne štete znači na pčelinjem fondu, gotovo 3,5 milijuna kuna na izgubljenoj dobiti od znači meda i ostalih pčelinjih proizvoda. Normalno tu je još i pčelarska oprema koja je dosta skupa, sofisticirana, posebna specijalna oprema i tu će se morati pčelarima jako puno pomoći. Očekujemo da će dio pomoći normalno pokazati mogućnosti Republika Hrvatska i da će one izaći u susret pčelarima, međutim nećemo čekati samo na to. Evo, pčelari su organizirani i ići ćemo sa dopremom tog dijela pčelinjih zajednica prema Slavoniji. Gospodin Agelić, gospodin Dubravec koji su radili popisivanje šteta na području, direktno na području Slavonije, znači svi oni pčelari koji su u evidenciji, svi njihovi gubici su evidentirani, još uvijek se radi nešto popisivanja šteta na opremi i vjerujem da ćemo zajedničkim snagama uspjeti pozitivno riješiti da naši pčelari u Slavoniji imaju znači dovoljno količinu pčela, da neće biti velikih gubitaka na kraju godine s obzirom na one količine koje su izimili i nadamo se da ćemo im moći pomoći i u prihrani pčela, znači da ćemo im u liječenju, u prihrani i u samoj donaciji stočnog fonda, odnosno pčelinjeg fonda pomoći da mogu normalno nastaviti iduće sezone sa svojom pčelarskom. Hvala vam lijepa, evo lijepe želje, nadamo se da će s ovih 15% za sada ipak se vratiti na nekih 90% proizvodnje meda. Vidimo se za neki sat vremena. Hvala lijepa svim našim gostima i Željko tebi i Martina tebi.